Karate klub Zenšin Kreševo bilo je domaćin 7. prvenstvu Federacije BiH u tradicionalnom karateu za različite uzrasne kategorije od 6 godina do seniora. Ako vam kažem da je zainteresovanost, pogotovo ove omladne djece, mlađe uzrasnih kategorija za borlačke vještine, jako izraženo u posljednje vrijeme, ja vjerujem da je pored fudbala i rukometa koji su jako popularni, karate zauzima isto tako značajnu poziciju u sportskom nekom dijelu. Normalno, nama kao domaćinima je velika čast i zadovoljstvo odgovoriti na zahtjev koji smo dobili od Karate Saveza, tradicionalnog Karate Saveza Federacije Bosne i Hercegovine. Što je to tradicionalno? Znači, to je izvorni karate, znači karate gdje imamo, znači, u borbama, u kumiteu, gola ruka, gola noga. Znači, nema zaštitne opreme, izuzev, znači, štitnika za zube. I to je karate, znači, koji se prvi pojavio na prostorima bivše Jugoslavije. Na prvenstvu u Kreševu natjecalo se 16 klubova i preko 150 natjecatelja iz svih dijelova Federacije BiH. Danas smo ovdje stigli sa 16 takmičara, djeca u mlađim kategorijama će raditi kate i tehnike, odnosno kihon, i borbe će raditi stariji takmičari. Nadamo se određenim uspjesima kao i uvijek. Inače, koliko je sport popularan? Pa u zadnje vrijeme, u doba svih ekstremizama i nestručnih ljudi, mi se pokušavamo boriti da na pravi način djecu uvedemo u sport. Samim tim smo i odlučili da vježbamo u tradicionalnom karate do asocijacije gdje se vrednuju prave sportske vrijednosti. Postoje jako puno problema, jedan od osnovnih problema je finansiranje, ali nadam se da će se i to uskoro u budućnosti riješiti. Ja se bavim već 6 godina karateom, ljubčasti sam pojas i danas 4 tehnike radim. Koliko vas je ovdje, koliko vas se natječe iz tvojeg kluba? Iz mojeg kluba se natječe otprilike 35 kandidata. Kada sam imala 3 godine, imala sam jako veliku želju za karateom, da treniram ga. I kada sam saznala da u Kiseljaku ima karate, ja sam odmah svojim roditeljima rekla da želim da treniram karate i da ga jako volim, taj sport. I drago mi što ga treniram i volim, to mi je najdraži sport bio. Koje se ti to kategorije natjecala i šta se osvojila? Ja sam se natjecala u 2009. i 3. mjesto. Je li to prva medalja? Da. A koliko već dugo se ti baviš karateom? Pa, jednu godinu. Dobro, je li to drago što se osvojila? Dragana Čalić. Koji se razvoj? Drugi je A. Ja sam se natjecala u kategoriji djevojčice 2008-2009. godište i osvojila sam zlatnu medalju. Pa voliš ti ovaj sport i kako si ga zavolila? Pa jedna moja drugarica je išla na karate, pa sam je jednom gledala i onda sam pitala roditelje da idem i ja s njom. I odmah? Super, ja. Da. Koji spojao? Prvi zeleni. A koju s to medalju osvojila? Srebrnu. Je li to prva medalja ili ima još? Ima još medalja. Najuspješnija ekipa je Karate klub Mostar. Najuspješniji senior i seniorka su Senahit Bult iz Karate kluba Visoko i Ivana Jurić iz Karate kluba Gard Zence. Najuspješniji junior i juniorka su Nermin Ješarević iz Karate kluba Mostar i Arijana Klančević iz Karate kluba Vareš. Pokrovitelj 7. prvenstva Federacije BiH u tradicionalnom karateu bio je načelnik općine Kreševo Renato Pejak.